Nakon što je jučer održana svečana sjednica gradskog vijeća, danas su nažalost zbog kiše otkazani sajam domaćih proizvoda te podjela graha građanima, kao i koncert najboljih hrvatskih tamburaša koji je trebao biti u večernjim satima. Na gradskom groblju ipak su položeni vijenci i zapaljene svijeće za sve poginule branitelje, kao i za sve preminule belomanastirce koji su sudjelovali u građenju i razvoju ovoga grada. Gradonačelnik Tomislav Rob istaknuo je među ostalim i kako zahvaljujući njima stanovnici jedinog baranjskog grada danas mogu slaviti. Danas je svečani dan i blagoslov našeg svetog Martina biskupa je nama jako bitna stvar. On promiče zajedništvo, pomoć drugima, sudjelovanje ljudi i u nekakvim humanitarnim i zajedničkim poslovima. I to je nit vodilja kojom se trebamo i mi voditi. Znači, jučer sam pozvao ljude, evo i danas, da razmišljamo zajedno, da jednostavno zajedništvo i suradnja u ljudima u ovome gradu će jedino pomoći nama kao gradskoj upravi, naravno i razvoju grada, ali i gospodarskom i bilo kojem kulturnom, društvenom. Gradonačelnik je podsjetio na svoju poruku s jučerašnje svečane sjednice gradskog vijeća, koja je ujedno i nit vodilja rada gradske uprave, ljudi za ljude. To je najbitnije. Mislim da mi svi koji radimo da bi ovi projekti koje smo jučer pokazali stvarno, a možemo biti ponosni na njih, bili vidljivi, ne bi bili bez ljudi koji su ih odradili, bez ljudi u ministarstvima, Vladi Republike Hrvatske, Osječko-baranjskoj županiji, znači svim onima koji vrijedno rade da bi mi, iako je to naš posao, ali da se dobrobit građana bude na prvom mjestu i da projekti budu napravljeni kako treba. A to sve radimo za one kojima je to potrebno, a to su ljudi koji ovdje žive, umirovljenici, djeca, mladi i naravno mlade obitelji koje su nam stvarno veliki prioritet. A iako je dio današnjeg programa za Dan grada i blagdan Svetog Martina otkazan zbog loših vremenskih uvjeta, nešto od najavljenog ipak će biti održano. U 17 sati prikazana je legenda o Svetom Martinu, a još uvijek su u tijeku 10. susreti folklornih ansambala u Jesensi, Baranjo, Lipa u Velikoj dvorani Centra za kulturu u Belom Manastiru.